Na prvú knihu z područia Lijepe književnosti za malé čitavce naprosto som nabasal. Bila je to dobrá kniha. Robinson. Sjećam se, pročitao sam je 13 puta. Sadržaj njezin očarao me snagom koja mi je prva dva dana potisnula potrebu za jelom i snom. Čitajući je, osjećao sam u svojoj unutrašnjosti osobite promjene. Nešto novo, a lijepo, dosad nepoznato. Osjećao sam u sebi lomljenje tvrdog i krutog. Knjiga s lijepim sadržajem pribavila mi je posebno ugodna osjećanja, pa sam kao 10-godišnji dječak ostao okupan, osvježen, čist i lak. Čitao sam Robinsona od Defoa i Put oko svijeta od Žila Verna. Ove dvije knjige otvorile su mi oči u lijep, poseban, čaroban svijet. Osvojile su me. Bila su mi to djela nad djelima, pjesme nad pjesmama. Tek kao 15-godišnji momčić, u prvom tečaju učiteljske škole saznajem u razredu od profesora za dobru umjetničku knjigu. A kao đak učiteljske škole u Zagrebu upoznajem i dramu u kazalištu. Moj književni rad, iako sporo i kasno, razvijao se sasvim prirodnim putem. Poslije prve knjige, Slatki potok, napisao sam djelo Djeca velikog sela, u kojem smo sljedećim daljnjim izdanjima promijenili ime u Vlaku snijegu. Tu veliku pripovijest napisao sam kao mladi učitelj u selu Veliki Zdenci, blizu Daruvara. Napisanje tog sadržaja potaknulo me djelovanje učeničke zadruge, koju smo samo osnovali na školi. Zatim dječji likovi mojih učenika, te izlet u obližnji grad, u kojem nas je iznenadila snježna vijavica. Jedva nekako i vrlo kasno vratismo se kući. Čitavim putem bilo je mnogo dramskih zbivanja. I cijeli taj put u vlaku zavrijedio je da bude opisan u jednoj dječjoj knjizi. Izađoše mali đaci iz vagona na južnu stranu. Cijela ta strana vlaka bila je slobodna. Stroj i prva tri vagona zarili se sa sjeverne strane u snijeg, gotovo do prozora. Čim je ovih nekoliko đačića izašlo van, odmah se djevojčice vratiše natrag u vagon, jer je vani studen kidala uši, ledila nos, udarala po očima i davila pluća. Disati se nije dalo. Snijeg pod nogama škripao je kao da je živ. Cvili i jedva se po njemu živom hoda. Polja su sva pod debelim ledenim snijegom. Proviruju samo suhi češeri i crne grane trnove živice uz međe. Nebo je vedro sa zvijezdama koje drhture i sa zaleđenim mjesecom. Nebo plavo i napeto. Činiti se puknuće od studeni i sasuće se na zemlju ledenim zveketom.